Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti Istre i Kvarnera, u kojima danas ne propustite. Nakon što je ministar Tolušić izjavio da su kineska ulaganja posljednja šansa za spas Uljanika, Cerovac prozvao vladu da se igra sa sudbinom radnika Uljanika. Kamenolom Fantazija kod Rovinja postati će turističko-geološki park. Do kraja godine djelatnici opće bolnice Pula sele iz Mornaričke bolnice u nove prostore. Pula dobiva prvu klub knjižaru Giardini 2. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić jučer je izjavio kako su potencijalna kineska ulaganja vjerojatno posljednja šansa za spas Uljanika. Predsjednik Jadranskog sindikata Boris Cerovac izjavu je nazvao smiješnom i ponovno prozvao vladu da se poigrava sudbinama radnika Uljanika. Poznat je datum dolaska predstavnika kineskog brodogradilišta. U Zagreb dolaze 30. ovog mjeseca, a na praznik rada posjetit će pulski Uljanik i riječki 3. maj, potvrdio je ministar Darko Horvat. Dakle, ti Kinezi dolaze već treći put, Ukrajinci su valjda krenuli pješke pa su promašili rutu i završili u Crnom moru. Među vremenu su dolazili i Njemci, ne znam ko sad više nije dolazio, više ne sjećam previše toga bilo. Svi su krenuli, niko nikad nije došao, po meni možda nešto bude od toga, ali kad dođu trebat će im forenzičari i arheolozi da nas nađu tu jer kako vrijeme prolazi, nestajemo i to je to. U međuvremenu odgođen je stečaj 3. maja, no donesena je odluka o pokretanju stečaja za prvu u nizu tvrtki u sklopu Uljanik grupe, Uljanik proizvodnju opreme iz Vodnjana. Ista se odluka očekuje i za Uljanikovu tvrtku poslovno-informacijski sustavi, čime bi se onemogućili bilo kakvi novi potezi brodogradilišta. Naš poslovni informatički sustav koje je društvo za sebe odlaže u stečaj, pošto bez imovine stečaj se otvara i zatvara u isti dan. Ako i dođu, s njima upravo može razgovarati, ali bilo koji podatak ili bilo koju Excel poznatu tablicu o kojima stalno pričamo im nema ko više dati. Znači mi postavimo neoperativni, ne možemo funkcionirati bez nekakvih dijelova. To je kao da vam neko dolazi pričati s vama i želi se rukovati, a vi ste ostali bez ruku. Pokušava se tražiti rješenje, ali traži se već duže vremena, rješenje se još uvijek nije našlo, tako da dalo se je rok do sutra u 8 sati ujutro da uprava Uljanika proba naći rješenje, kada će se ponovo sastati, opet će se održati skup tih radnika i odlučit će da li prekidaju sve radove, što znači da se u tom trenutku dovodi Uljanik u situaciju da više ne može funkcionirati. Dakle, čeka se dolazak Kineza, no čak i kad bi oni imali ideju o novom modelu preuzimanja, do konkretnih poteza potrebno je puno koraka, za što vremena nema. IDS i Istarska stranka umirovljenika potpisali su sporazum o podršci i suradnji na europskim izborima, te će tako ISU na predstojećim izborima za Europski parlament podržati Valtera Flega, kandidata IDS-a ujedno i nositelja liste Amsterdamske koalicije. Sporazum su potpisali čelnici stranaka Boris Miletić i Zdenko Pliško. Dobro organiziran sustav palijativne skrbi, posudionica ortopedskih pomagala, dnevni centri za pomoć i brigu umirovljenika te početak realizacije zdravstvene njege u kući glavni su razlozi zbog kojih je Istarska stranka umirovljenika odlučila podržati Valtera Flega, istaknuo je njen predsjednik. Jer znamo da ćemo ono što smo dogovorili sa Valterom Flegom, ako uspije ostvariti svoj mandat u budućem Europskom parlamentu, da ćemo to uspjeti i izrealizirati. Odnosno da će on sigurno se zalagati za ono što ćemo danaska u ovom sporazumu i potpisati. Ja mu se još jednom zahvaljujem i pozivam sve umirovljenike, ne samo članove Istarske stranke umirovljenika, nego i sve naše birače da na budućim izborima za Europski parlament glasaju za ovu koaliciju i da na njoj zaokruže ime Valtera Flege. Želim im doista od srca zahvaliti na njihovoj podršci. IDS i Istarska stranka umirovljenika dugi niz godina
surađuju, reći ću, vrlo uspješno i doista potpisivanje ovog današnjeg sporazuma je jedan nastavak ove lijepe priče. Želimo našim, dakle, umirovljenicima osigurati vrhunske standarde, a sa svakom novom podrškom Istarske stranke umirovljenika IDS-u ta je naša obveza još veća, još jača, te rado preuzimamo na sebe. Ulaganje u obnovu i gradnju domova za starije i nemoćne na području Istarske županije konkretni su rezultati u kojima vidljivo podižemo kvalitetu života umirovljenika, naznačuje Miletić. Flego se osobno zahvalio istarskim umirovljenicima na danoj podršci, te istaknuo. S obzirom da znamo da imamo preko 18% starije populacije u našoj županiji, na nama je onda odgovornost da nađemo načina kako tim ljudima koji su na svojim životnim radom zadužili, olakšamo život u mirovini u trećoj životnoj dobi. Stoga će se, dodaje Flego, u idućih 5 godina nastaviti s ulaganjima u domove za starije i nemoćne, kao i financiranje u mnoge zdravstvene programe koji su pokrenuti, i to iz europskih fondova, zaključuje Flego. Odlazimo do Rovinja. Kamenolom Fantazija u rovinjskom naselju Monfiorenzo uskoro će postati turističko-geološki park. Radi se o provedbi projekta GeoIstra, valorizacija prirodne baštine u Istarskoj županiji, unapređenjem konkurentnosti turističke ponude, a koje je jučer predstavljen u samom kamenolomu. Ukupna vrijednost projekta je 15,3 milijuna kuna, od čega Europska unija osigurava gotovo 9 milijuna. Radovi bi trebali početi ili koncem ove ili početkom iduće godine. U svakom slučaju, projekt bi trebao biti gotov do konca svibnja iduće godine. Projekt provodi Natura Histrika u suradnji sa gradom i gradskom turističkom zajednicom. Uređenje geološkog parka podrazumijeva edukativne staze, točnije edukativnu stazu na pasareli unutar samog kamenoloma, edukativnu zonu i multifunkcionalnu edukativnu zonu sa svim infrastrukturnim priključcima i sanitarnim čvorom. Također, uredit će se pristupna prometnica i parking, te će se postaviti rasvjeta i videonadzor. Evo izjava. Stijene kamenoloma mogu nam dočarati povijest razvitka zemljine kore i ujedno služe za znanstveno objašnjenje postanka sličnih stijena diljem svijeta. Većina sličnih stijena diljem svijeta sadrže samo neke dokaze i pokazatelje takvog tipa postanka, a u kamenolomu Fantazija možemo ih naći sve. Tijekom mezozoika Istra je bila dio jadranske karbonatne platforme gdje su se u plitkom i toplom moru taložile karbonatne stijene. Činjenica je da ovim projektom kojeg smo evo pokušavali realizirati već više od 20 godina i konačno je došao taj dan, tim projektom, realizacijom tog projekta, Rovinj će dobiti kao turistička destinacija jednu veliku, ogromnu, dodanu komparativnu vrijednost. Naime, sam naziv projekta, unapređenje konkurentnosti turističke ponude valorizacijom prirodne baštine, o tome govori. Znači, generirat će se novi sadržaj, novi doživljaj i ono što je bitno, valorizirat će se taj geološki spomenik koji će se u stvari i zaštititi od daljnje devastacije. Mi smo bili toliko uspješni u borbi za europska sredstva kroz ovih zadnjih 20 godina, ali ovo je jedan od, da tako kažem, boljih i ljepših projekata koje je Rovinj dobio i koji su mu odobreni. Dakle, nije sve samo u odvodnji i u kanalizaciji. Evo, uspjeli smo se izboriti za jedan ovako hvalevrijedan ekološki projekat, jedan prelijepi park koji će ovdje nastati i koji će normalno služiti ne samo stanovnicima Monfiorenza, nego i svim stanovnicima grada Rovinja, a posebno i našim gostima, turistima kojima se, ja se nadam, da će ovdje i boraviti tokom dana i evo iskoristiti boravak u Rovinju i za jedan manji edukativni sadržaj. Više o svemu donosimo u idućoj Rovinjskoj kronici u nedjelju 21. travnja u 19 sati. Prije 4 godine započela je izgradnja novih prostora Opće bolnice Pula. Do kraja ove godine očekujemo i kraj radova, a to znači da primjerice više nećemo na određene preglede odlaziti na jednu lokaciju, a vađenje krvi na drugu lokaciju, već će sve usluge biti objedinjene na jednoj lokaciji.
Kako će to organizacijski izgledati, objasnila je ravnateljica Opće bolnice Pula u rubrici Intervju tjedna. Što je prednost u toj novoj bolnici, kako je ona zamišljena, tako da su projektanti davnih godina to jako dobro zamislili, odvojili su dijelove koji su funkcije same za sebe. Pa tako imate, ovo nam je ona postojeća zgrada dijagnostike koja već dijelom u funkciji, a u svakom slučaju će buduće biti taj samo isključivi dijagnostički centar. Znači to, u prizemlju će biti laboratorij centralni koji će služiti za potrebe bolnice, ali i za potrebe primarne, a na katu će biti kompletna radiološka dijagnostika. Znači, kada netko bude dolazio od kuće na samo vršenje pretrage, on će doći u zgradu dijagnostičkog centra. Pored toga, u nastavku, to se zove objekt 2 ili objekt B ili objekt poliklinike, je nešto što će raditi 12 sati, znači od 8 ujutro do 8 naveče, a u principu će se pružati usluge ove nekakve, rekla bih, dnevnog funkcioniranja, dakle svi specijalistički pregledi, plus dnevne bolnice koja će biti ovdje u prizemlju, plus jednodnevne kirurgije, plus silne endoskopije, znači nekakve dijagnostike i pregleda koji iziskuju više od samog čina pregleda, da tako kažem. I obzirom da se radi o dnevnoj bolnici i jednodnevnoj kirurgiji, zamišljeno da ona radi od 8 ujutro do 8 na večer za one djelatnosti za koje je potrebno da se duže, da tako kažem, pacijenti zadržavaju. Ta zgrada je potpuno odvojena od ove druge velike koja će biti na 7 katova i ona je koncipirana na način da će tu biti samo odjeli. U tom dijelu će biti, znači svi ovi odjeli koje sad imamo, ne znam, gastroenterologija, kirurgija, torakalna kirurgija, opća kirurgija, neurologija, psihijatrija, tu će biti, znači kroz 24 sata funkcioniranje zgrade, ali u svakom slučaju će biti samo hospitalni pacijenti, samo oni koji iziskuju boravak i spavanje u bolnici, plus naravno svo osoblje koje će raditi kroz odjelni posao. A odvojeno od svega toga, znači ne miješanje će biti ovaj dio, znači ovaj glavni ulaz, ne glavni ulaz, nego ulaz u budući objedinjeni hitni bolnički prijem, gdje će sve hitne ambulante biti locirane na jednom mjestu. To znači da zgrada u kojoj je danas vojna bolnica, kako je građani nazivaju i mornarička, postaje dio Pulskog sveučilišta. Pula dobiva prvu klub knjižaru i to u samom centru Pule na adresi Đardini 2. Svoja vrata otvara u petak 26. travnja točno u podne, a inače će svakoga dana raditi od 17 do 22 sata. Ljubitelji knjiga na prvom će katu Đardina 2 pronaći svoje svakodnevno i cjelogodišnje utočište. Stvarati veliki sajam kao mali knjižar bio je veliki izazov, a sada iz velikog sajma stvarati malu klub knjižaru još je veći, istaknula je Magdalena Vodopija, koja je idejno osmislila rad kluba knjižare. Pa ideja nastala kad smo dobili ovaj gradski prostor, stvarno ekskluzivni, jedan građanski stan na Đardinima. Dugo nam je to trebalo, jer odista nismo u udruzi Sanjam knjige imali prostora, doslovce uvjete za rad, ali meni je odmah palo na pamet da bi to trebalo dijeliti, a dijeliti s kim, sa čitateljima. No čekalo se pravi trenutak, a on je stigao s Vlatkom Balinčić, kreatoricom knjiškog postava. Jedinstvenost Đardina 2 prije svega proizlazi iz modela postava knjiga koji će se ovisno o temi mijenjati svaki mjesec. Za prvi mjesec smo izabrali temu umjetnosti koja će trajati cijeli peti mjesec uz stalne postavke koje sadrže nove knjige svih izdavača, autore sajma koji su gostovali svih ovih godina na sajmu, Nobelovce, klasike, neke preporuke iz književnosti, publicistike. A svaki mjesec, dakle, mijenjat ćemo temu, već imamo neke teme za 6. i 7. mjesec, a isto tako i sami članovi kluba i posjetitelji moći će utjecati na sam sadržaj knjižare, teme, događanja i izbor knjiga. Umjetnik i koreograf Matija Ferlin zaslužan je za vizualni identitet i uređenje prostora, kojim se težilo postići atmosferu literarnog salona, stvoriti mjesto odmora uz knjigu, ali i mjesto u kojem će nastajati nove ideje. Zamišljeno je kao jedan malo starinski salon knjiga, jedno knjiško utočište gdje
vrijeme teče puno sporije nego ovo užurbano vani, gdje se čovjek može susresti sa knjigom, gdje može i predlagati programe kluba, gdje je istinski član, a ne samo kupac knjiga, mjesto gdje će se moći susresti naravno i sa autorima, sa novim knjigama, ali gdje će prije svega moći biti u tom ambijentu koji odgovara i pravom čitatelju i knjizi. Giardini 2 svoja će vrata otvoriti sljedećeg petka, a program otvaranja zamišljen je kao popodnevno druženje uz knjige, zdravice i klupske pijaniste, te večernju promociju, prvi klupski program, predstavljanje grafičke novele Ja borac, Leonide Kovač i Ane Muščet. Pulska tvornica cementa Kalucem odazvala se humanitarnoj akciji Nada za osmijeh, kojom se pomaže obitelji Ucović i njihovoj četverogodišnjoj kćeri Nadiji. Tim povodom, u prostorijama udruge Facebook Puljani humanitarci, predstavnici tvrtke Kalucem uručili su ček obitelji na 35.000 kuna. Grad Labin raspisao je javni natječaj za dodjelu godišnje nagrade Roberto i Daniela Giannini. Pravo natjecanja imaju svi polaznici sveučilišnog, preddiplomskog, diplomskog, poslijediplomskog sveučilišnog studija te poslijediplomskog specijalističkog studija s područja grada Labina, upisani na visoka učilišta u Republici Hrvatskoj ili inozemstvu do 35. godine života. Prijava znanstveno-istraživačkog rada sa potpunom dokumentacijom dostavlja se u grad Labin najkasnije do 31. svibnja ove godine. A zahvaljujući projektu Put u novi život, Lions Club Pula u ponedjeljak je u Istanbulu u klinici Acibaden operiran 5-godišnji Mihael iz Rovinja. Mihael je rođen kao dijete Palčić i prerano rođenje utjecalo je na daljnje poteškoće u razvoju. Zahvaljujući operaciji u Turskoj i suradnji s navedenom klinikom, ova operacija mogla bi pomoći Mihaelu da samostalno prohoda. Mihaelova mama javila nam se kako je operacija protekla uspješno. Želimo brzi oporavak i sretan put mami Suzani i Mihaelu. Na pomoćnom igralištu stadiona Aldo Drozina u Puli održana je završnica Special Power League turnira, namijenjenog djeci s teškoćama u razvoju, na kojem je sudjelovalo 100 djece iz 8 sportskih klubova. Bilo je to treće izdanje spomenutog turnira koji je održan u okviru 6. po redu izdanja projekta Snaga djece u pokretu, koji se od jučer do subote odvija u 3 istarska grada, Puli, Rovinju i Poreču, a na kojem sudjeluje više od 3000 sportaša iz Austrije, Njemačke, Poljske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Hrvatske, te jedna nogometna ekipa iz Hong Konga. Special Power League turnir je koji je namijenjen djeci s poteškoćama u razvoju, kojima sport uz nužnu tjelesnu aktivnost daje priliku za ravnopravno uključivanje u društvo. Projekt se održava pod pokroviteljstvom predsjednice Republike, a poduprli su ga brojni poznati sportaši poput Mateja Kovačića, Slavka Goluže, Line Červara i Mirze Džombe. Turnir je pokrenut na inicijativu Akademije zdravog življenja. Kad dođu evo klubovi poput koji su, evo, novi klub sa nama, NK Međimurje, kad čujete ovoga, njihove dojmove, da se djeca 5 dana prije nisu mogla da zaspu od uzbuđenja dolaska ovoga kod nas, to je sve govori o veličini ovoga projekta, kao govorimo o jednoj ekipi, sad trenutno tu je 8 ekipa, tako da važno je znati da ta djeca nemaju dovoljnog sportskog sadržaja, nemaju dovoljnih sportskih aktivnosti i mi se trudimo na najbolji mogući način da im osiguramo sve uvjete, znači ovaj projekat je od početka besplatan, znači za svu djecu mi osiguravamo i prijevoz za njih, i smještaj, i prehranu, i turnir u suradnji sa našim partnerima. Jedan od mnogobrojnih partnera u projektu je i grad Pula, pa je nakon završetka turnira pulski gradonačelnik Boris Miletić pozdravio njegove sudionike te im čestitao na nastupu, uručivši sa istarskim županom i drugim promotorima turnira pehare i diplome najboljima, a prvo mjesto osvojila ekipa Koprivnice.
Prije svega jedna hvala vredna inicijativa, turnir koji uključi dakle osobe sa poteškoćama u razvoju. Znamo svi skupa koliko je bitna inkluzija sugrađana sa takvim potrebama u društvenu zajednicu. Mislim da putem sporta, putem organizacije ovakvog jednog turnira to činimo. Ponosan sam na to i drago mi je što će to biti tradicija ovoga grada i u budućnosti. A nakon podjele pehara i diploma uslijedilo je zajedničko fotografiranje svih sudionika. Nastavak ovog turnira i njegovo četvrto izdanje najavljeno je u lipnju. U sklopu istarskih domova zdravlja djeluju 43 patronažne sestre. One su u obiteljima prisutne od samog početka, moraju znati kako postupati s ljudima i to od onih najmlađih do najstarijih. Izazovi s kojima se u radu susreću su brojni, kao i njihovi svakodnevni zadaci. Rad u patronažnoj službi zahtjeva znanje iz šireg područja. Svaka patronažna sestra u Puli pokriva oko 5000 stanovnika. Radimo kao kroz kućne posjete, radimo individualno, imamo velike i male grupe. Rad sa grupama radimo trudnički tečaj, recimo trudnički tečaj imamo od 1969. godine. Također organiziraju grupe za potporu dojenja, grupa koja provodi zdravstveni odgoj u školama i vrtićima, grupa za kardiovaskularnu prevenciju i slično. Imaju organizirana savjetovališta po mjesnim odborima gdje građani mogu mjeriti krvni tlak i šećer. Koja su najčešća pitanja koji korisnici postavljaju kroz savjetovališta? Pa uglavnom pitanje je tu tjelesne težine, kako nju smanjiti, pitanje je uzimanja terapije. Tu ih usmjeravamo na to da moraju uvijek porazgovarati sa liječnikom obiteljske medicine. Dio rada patronažne službe je i provođenje anketa. Molila bih građane da ako, ne znam, ovih dana patronažne sestre pokucaju na njihova vrata i zamole ih za anketu, da izdvoje nešto vremena, da im poklone vremena i da im odgovore na ta pitanja koja traže, jer je to vrlo važno za našu lokalnu zajednicu, jer se na taj način snima stanje zdravlja našeg stanovništva. Zahvaljujući tim podacima osmislit će se intervencije koje će služiti za popravljanje stanja zdravlja kompletne zajednice. Više o patronažnoj službi donosimo u sutrašnjem izdanju emisije H-Info, koja je na programu TV Nove u 21 sat. Danas je odgojiteljica i umjetnica Lilija Batel sa svojim mladim umjetnicima posjetila zakladu Arset Labor u Vodnjanu, kako bi im prenijela dio bogate kulture Vodnjana te ih naučila poštivati našu kulturnu baštinu. Riječ je o zakladi koja postoji od 2015. godine, a glavni joj je cilj promicanje i valorizacija konzervacije istarskog i općenito hrvatskog, povijesnog, umjetničkog i kulturnog nasljeđa. Gianna Fioranti ugostila je Liliju i mlade umjetnike kojima je skrenula pažnju na vrijednosti koje imamo, jer unatoč težnji da budemo poput nekih drugih zemalja i kultura, od njih smo značajno bogatiji. A o cilju ove posjete upitali smo i umjetnicu Batel. Cilj mi je u stvari ova posjeta zakladi da vide ovi mladi gdje će i kako će nastaviti studije, da poštivaju kulturnu baštinu, da vide da li grafički dizajner smjer da ili ne, da nije samo slikarstvo i kiparstvo, ali da može biti uređenje interijera, da može biti restauracija. Tako da mi smo radili kod nas u moje atelje i radionicu i oni sad imaju priliku to vidjeti uživo. Uvijek je ono drago čovjeku doći u svom gradu, u svom rođenom gradu i nadam se da će nešto ostati, ono što je rekla Gianna, ostati u sjećanju taj dijelić male kulture. Vodnjan je rođen, ono što je rekao i Bruno, ali treba nam uvijek doći stranac izvana da nam otvori oči i da kaže ej, imate cijelo bogatstvo. Došli smo ga razgledavati i malo skicirati, ono. Šta si skicirala? Stare građevine. A ti? Skicirali smo stare ulice u Vodnjanu i stare građevine, kao što je rekla.
U prostorijama zaklade djeca su imala priliku i vidjeti stara vrata koja se restauriraju kako bi uskoro bila vraćena kao poklon zaklade gradu Vodnjanu. A zašto je to nalijepljeno? Zato što se prava vrata restauriraju. Ovo je jako teška reč. Šta znači restauracija? Ko zna? Ali mislim, otprilike mi probajte objasniti. Znači, di su ona sad ta vrata? Vrata su u kao jednom malom muzejiću. I tamo se nešto radi na njima? Ne. Ne. Tamo samo stoje i čekaju kad će se tu vratit. Ili ih malo možda čiste i mijenjaju? Malo čiste, to. I onda će ih vratiti ovdje iza nas, je li tako, Gaja? Da. Hoće biti lijepa, vi ste vidjeli ta vrata? Biće lijepa, da. Za točno mjesec dana radove mladih umjetnika moći ćete pogledati i na izložbi koju spremaju, ali više o tome pratite kroz naš program. Vrijeme je da pogledamo koji su događaji obilježili dan na kvarnerskom području. Priča o borbi s najtežim ljudskim strahovima, o radosti i miru kao konačnom cilju i potpunom ljudskom ispunjenju. Sve je to Huzur, najnovija knjiga Martine Mlinarević-Sopte. Knjiga Huzur nije uopće imala za plan da postane knjiga. To su zapravo skup kronoloških mojih statusa na Facebooku koje sam objavljivala po saznanju svoje bolesti. Nekako sam ih vodila kao dnevničke zapise. Knjigu je objavila nakon suočavanja s predrasudama koje doživljavaju žene oboljele od raka dojke. Knjiga Huzur znači mir u svim dimenzijama ljudskog života i mislim da je to ono što, bez obzira na to koliko je teška dijagnoza s kojom se borim u zadnjih godinu i pol dana, moram priznati da je to jedna od najljepših godina mog života i meni je zapravo karcinom donio to neko potpuni reset života. Otvorena kakva jest i ovom je segmentu svog života pristupila jednako. Tako se za naslovnicu jednog časopisa nakon operacije dojke slikala naga do pojasa. Jednostavno sam htjela onako ljudima udariti taj neki šamar u stvarnosti da se to zaista dešava, da se to dešava sve češće i sve češće mlađim ženama. Dobna granica se izuzetno povukla, tako da odlučila sam, evo kad su mi javili da su mi zabrali za ličnost godine u Bosni i Hercegovini, da ja sam im zapravo predložila da odradimo fotografiranje. Najnovija knjiga mlade spisateljice doživjela je svoje peto izdanje. Prevedena je na nekoliko jezika, a ove se jeseni priprema i njena ekranizacija u režiji Narodnog pozorišta u Mostaru. U pregledu servisnih informacija otkrivamo tko će sutra i kada biti bez struje. Tako će na području grada Labina u ulici Prilaz Vala zgrada broj 11 biti bez struje od 8 do 12 sati. Mjesto Sveti Bortul od 8.30 do 11 sati. Fondole i dio Galižanske ceste oko Karpi bez struje biti će od 8.30 do 10.30. Svi radovi su planirani. Vremenska prognoza za petak 19. travnja. Pretežno sunčano vrijeme uz malu naoblaku. Puhat će slab, danju prolazno umjeren sjeverozapadnjak. Jutarnje temperature zraka od 4 do 12 stupnjeva, dnevne vrijednosti između 18 i 23. Poštovani gledatelji, hvala što ste pratili vijesti Istre i Kvarnera. Na programu TV Nove slijedi emisija Medulinska kronika, a nakon toga u 21 sat emisija Odaberi zdravlje. Ugodan ostatak večeri želi informativni dio ekipe TV Nove.